Može. Evo. Damir Romac, glasnogovornik Županijskog suda u Splitu. Mogu potvrditi da je sudac istrage Županijskog suda u Splitu odredio istražni zatvor protiv osumnjičenika zbog počinjenja kaznenih djela kojim se stavio na teret, i to po članku 123 stavak 1 točke 3 i 4 Zakona o kaznenom postupku. Je li možete reći određen jednomjesečni pritvor? Što će sada biti sa pritvorenikom? Mi smo čuli informacije da se vozi odmah u Svetu Šimunsku bolnicu u Zagrebu. Je li on iznosio uopće, dao nekakav svoj iskaz sucu ili bio to u stanu? Evo, istraga je tajna, tako da ne mogu o detaljima govoriti, ali ono što mogu potvrditi, to je točno da je bio nesposoban davati svoju izjavu, stoga je pozvana sudska psihijatrica koja je iznijela svoje mišljenje i rekla da on nije raspravno sposoban, zbog čega će biti upućen u bolnicu u Zagrebu, Svetošimunsku ulicu. Znam da je to teško komentirati ili reći, ali čak je njegov odvjetnik dao malo prije izjavu, njegov odvjetnik po izboru, dakle, gospodin Branko Šerić, da se po kuloarima priča da mu se smeta, sprema ovdje odmah da u Splitu. Ja takvu informaciju nemam, tako da ne bih komentirao tu izjavu. Oprostite, molim vas, je li odvjetnik Šerić predao punomoć u spis da bi mogao zastupati? Koliko je meni poznato, punomoć odvjetnika Šerića još nema u spisu. A potrebna je potpisana punomoć od osumnjičenika? U svakom predmetu potrebna je potpisana. Ne može potpisana. Ga angažirati Facebook grupa? Ne, ne može, može ili osumnjičenik sam ili njegovi roditelji. Hvala lijepo. Ko da njega za sada zastupa? On ima za sada, Branko je po službenoj dužnosti. E, ako možete samo još jedan put ponoviti, dakle, reklo bi se za naše gledatelje narodskim rječnikom, po kojim osnovama je određen istražni zatvor? Znači, točke 3 i 4, članak je 123 stavak 1, točke 3 i 4. Što znači u prevodu? Zbog, jer postoje osobite okolnosti da bi počinio, da bi ponovno podnovio kazneno djelo i zbog posebno teških okolnosti počinjanja kaznenih djela. Hvala lijepo. Hvala vam. Oprosti.